Došli još jedan školski sat škole za život, povijesti 5. razred, gdje ćemo pričati o vjeri. Nastavljamo s obzirom na prethodni školski sat. Ja sam Krešimir Škuljević i nadam se da će vam biti zanimljivo. Možemo zapravo krenuti od samog početka, a to je da ponovimo neke osnovne pojmove, kao što su zapravo bili prethodni ključni pojmovi vezani za religiju Rimljana koji su preuzeli od Grka. Rekli smo, imali smo 12 božanstava koji su kasnije dobivali neka druga svojstva, nakon čega je bio, možemo reći, kult ličnosti i sada ćemo zapravo početi sa novom nastavnom jedinicom koja se zove pojava i širenje kršćanstva, gdje ćemo imati dva cilja s obzirom na aktivnosti učenika. Možemo reći da će prvi cilj biti povijesni zemljovid na kojem ćemo vidjeti povijesni razvoj širenja kršćanstva. U kronološkom smislu ćemo obraditi razdoblje zapravo od 1. stoljeća prije Krista pa do 4. stoljeća, a drugi ishod je zapravo vezan uz kontekst, odnosno koristit ćemo tehnički koncept uzročno-posljedičnih veza, gdje će se vidjeti zapravo širenje kršćanstva, progon kršćana i priznavanje kršćanstva na razini ravnopravne vjere. Pa ćemo krenuti zapravo sa osnovnim uvodom. To je jako široka tema i obradit ćemo osnovne pojmove i jako je zahvalno zapravo za istraživanje i vlastite sklonosti ukoliko želite dalje razvijati znanje iz tog povijesnog razdoblja. Pa oni su jednostavno Židovi, njihov predvodnik je bio Mojsije koji ih je izveo iz egipatskog služanstva. Najviše su o njima zapravo pričali povjesničari Kornelije, Tacit i Josip Flavije i možemo reći da je njihova glavna ličnost bio Isus Krist, oko čega danas povjesničari zapravo nisu se složili. To je godina krštenja Isusa Krista, njegove godine starosti, odnosno koliko je imao godina prije nego što je preminuo i kada je točno preminuo. Međutim, svi su se složili oko toga da je Isus Krist povijesna ličnost i osoba, da je postojao i tomu zapravo niko ne može opovrgnuti, što je zapravo temeljni element za kršćanstvo kao religiju. Podaci s kojima sam ja raspolagao govore da je Isus Krist rođen negdje 5. do 7. godine prije Krista i da je rođen zapravo na datum 25.12. što je bilo u sučeljavanju sa arijanstvom, možemo reći glavnom protuvjerom, poganskom vjerom u to vrijeme u Rimskom carstvu. I to su dva podatka za koja možemo kao povjesničari zapravo staviti to kao podatke koji su vjerodostojni, ali još nisu do kraja precizirani s obzirom na postojeće podatke. U tom vremenskom razdoblju je bio car Tiberije, a namjesnik koji je Isusa Krista sudio je bio Poncije Pilat, nakon čega zapravo imamo Petra i Pavla, koji su bili prvi kršćani, odnosno imamo, možemo reći, 50. godinu kao godinu kada je došlo do prve poslanice, odnosno možemo reći do prve redakcije Novog Zavjeta, odnosno Biblije, i od te 50. godine pa otprilike sve do 3. stoljeća se slaže Biblija. I možemo reći da su to bili temeljni elementi za stvaranje kršćanstva kao nove svjetske religije i do 3. stoljeća možemo reći da je Biblija i prevedena, zapravo objedinjena i na taj način se pokušala ta vjera internacionalizirati s naglaskom na grčki, jer vidjet ćemo kasnije tijek kršćanstva, istočno Rimsko carstvo
je zapravo u velikoj mjeri kršćanstvo učinilo svjetskom religijom, barem u toj prvoj fazi, iako je zapravo Rim bio iznimno važan u razdoblju prije nego što je došlo do toga da je kršćanstvo postalo, možemo reći, svjetska religija. Provodni kršćani zapravo počinju sa Petrom i Pavlom 64. kada su bili mučeni. Car Neron je, već smo istaknuli, osudio kršćane da su zapali Rim i to uglavnom je krenulo do 2. stoljeća. Dinastija Flavijevaca im je načinila ogromnu štetu. Dinastija Antonina je, možemo reći, napravila odmak, ali opet od, možemo reći, dinastije Severa imali smo 200, odnosno 202. godinu, kada je ponovno došlo do procesa njihovog, možemo reći, proganjanja, pa imamo čak 250. godinu. Za 250. godinu imamo Decija koji je, možemo reći, osudio sve koji nisu htjeli prinositi žrtvu tadašnjim bogovima. Tadašnji bogovi su, možemo reći, bili poganski bogovi i onaj ko nije htio prinijeti žrtvu poganskom bogu na neki način je rekao da je pripadnik kršćana i automatski se pod navodnicima izdao i bio je time osuđen. Iduća faza zapravo bila ogromna, 300, možemo reći, 4. 313. za vrijeme Dioklecijana i s time završavamo zapravo razdoblje progona kršćana gdje je kršćanstvo preživjelo, ali je sa Milanskim ediktom 313. godine ta vjera postala ravnopravna uz iznimno važan događaj Konstantina, tadašnjeg cara Rimskog carstva, koji je 312. imao bitku kod Milijskog mosta i tamo je zapravo vidio ukazanje križa, odnosno ovom znaku ćeš pobijediti. To je ta, možemo reći, senzacionalna izjava i od te 312. Konstantin Veliki radi na prihvaćanju kršćanstva kao vjere. Konstantin Veliki je pristupao kršćanstvu kao car i to ne smijemo zaboraviti, iako je zapravo bio kršten, ali Konstantin Veliki je u kršćanstvu vidio priliku da napravi stabilizaciju Rimskog carstva, u čemu je izvrsno uspio zato što su kršćani imali bezmaterijalni pogled, možemo reći, na sve pripadnike tadašnjeg stanovništva Rimskog carstva, što je bila, možemo reći, dobra okolnost. I spomenuli smo već u prethodnom razdoblju Teodozije. Kada su u pitanju zanimljivosti, možemo spomenuti katakombe. Zanimljive su zbog više razloga. To je zapravo materijalna povijest koja nam govori o tim ljudima. To su bile jame, odnosno udubljenja uz, možemo reći, glavnu cestu, odnosno Via Appia uz Rim. Bilo ih je još tih cesta, ali recimo ispod bazilike Svetog Sebastijana u 4. stoljeću je pronađena jedna od važnijih i od tog razdoblja taj način pokapanja mrtvih u rupama, odnosno udubljenjima 7 do recimo 15 metara do 25 metara čak dubine, s tim da su imali nekakvu vodoranu rupu od 80 cm, odnosno sedru, i tamo su stavljali ostatke pokojnika. Prvo vrijeme su mislili zapravo da se radi o nekakvim herojima, odnosno mučenicima, ali to su bili uglavnom obični vjernici. Vidimo na prvom prikazu, te 3 slike su preuzete iz Pinteresta, pa ukoliko upišete engleski pojam katakomba, jednostavno ćete naći niz povijesnih slikovnih izvora koji će vam biti manje ili više atraktivni. Prikazi su na početku zapravo bili preuzeti iz poganskih vjera, ali su kasnije to preuzimali iz elemenata, možemo reći,
sa elemenata svetih spisa koji su bili, možemo reći, u 4. stoljeću zapravo definirani. Grobnice su ukupno imale negdje 500 do 750 tisuća pokojnika, u večernjim satima su se pokapali pokojnici. Ostale stvari koje su važne, recimo čak 257. Sixto II. Papa je bio uhićen, a pokraj jedne od njih kršćanski simboli su tu vidljivi uz svaki grob, što je zanimljivo, ime, prezime, ampola sa mirisom, nekakav vjerski tekst, i uz još nekakve materijalne ostatke koje su zapravo danas u brojnim muzejima čine katakombe zapravo pravi mjesto za početak svih onih koje zanimaju povijesni materijalni izvori o kršćanstvu iz tog vremenskog razdoblja. A od ostalih simbola možemo tu spomenuti goluba, sidro i palmu. Možemo reći riba, golub, sidro i palma su bili simboli koji su se nalazili na tim mjestima i moramo reći da je netočan podatak da je u tim ampulama bila krv tih mučenika, što je, možemo reći, bila jedna od povijesnih činjenica koja je došla do današnjeg dana. S jedne strane vidimo prikaz Isusa Krista, u sredini vidimo prikaz ribe, najstarijeg simbola kršćanstva, s desne strane vidimo anagram, odnosno možemo reći to je konkretan trag koji je bio iz 4. stoljeća nakon Krista od Domitela, koji je tu zapravo prikazao križ uz Isus, uz, možemo reći, slova koja predstavlja Isusa Krista Nazarečanina, i od tog vremenskog razdoblja možemo reći da križ postaje novi simbol u tom trenutku. Ovdje vidimo poveznice odakle smo preuzeli te sadržaje. Lijeva fotografija iz e-sfere, odnosno školske knjige, druga fotografija iz enciklopedije koja objašnjava kršćansku simboliku. Jako vrijedan izvor podataka ukoliko trenutno želite nešto provjeriti na internetu, i treći podatak iz Alfe, udžbenika za 5. razred sa strane 170. Ovdje vidimo povijesni temelj širenja kršćanstva, preuzeo također iz e-sfere, iz iste nastavne teme, možemo to tako reći. Ono što nas zanima zapravo je grad Rim, gdje su pronađene prve katakombe koje su imale gotovo milijun preminulih. Ali ukoliko pogledamo zapravo prve kršćanske zajednice koje su označene s crnom točkom, vidimo da su one bile locirane na istočnom dijelu, a zbog čega nas ne čudi da Nicijski koncil koji je bio 325. godine, od neki kažu 250 pa do 318 osoba koji su tu sudjelovali, samo jedan, odnosno sa poslanicima današnjeg oca, odnosno rimskog biskupa, samo 4 predstavnika su bila sa područja zapadnog rimskog carstva. I taj 325. Nicijski koncil je bila godina koja je zapravo bila prekretnica, jer definiraju kada će biti Uskrs, definiraju 20 pravila, definiraju odnose prema arijanstvu, definiraju način vjenčanja i glasovanja. Konstantin im je omogućio carsku palaču, omogućio je neki način materijalne uvjete za djelovanje, održao je pozdravnu riječ, uvodni govor, i od tog trenutka Nicijskim koncilom 325. kršćanstvo postaje zapravo nešto drugo s obzirom na prethodno vremensko razdoblje. I ja bih tu zapravo napravio raščlambu, odnosno povijesni pregled do Nicijskog koncila, što zapravo predstavlja prvi crkveni sabor u svijetu, gdje je definirana uloga biskupa iz Rima i uloga svećenika iz Carigrada. I na taj način zapravo kršćanstvo je s Nicijskim koncilom napravilo osnovnu strukturu, pravila djelovanja, opseg ovlasti i način definiranja.
Nažalost, nisu sačuvani svi akti, ali su sačuvani zaključci sa Nikejskog koncila koji nam pomažu u predodžbi iz tog vremenskog razdoblja. Ono što ja zapravo očekujem od učenika je da mi napravite bilješke i napravite umnu mapu i to pošaljete meni. Bilo bi odlično da bude tu u digitalnom kuglu obliku koje smo već spominjali, i ako imate bilo kakvih pitanja možete mi se slobodno obratiti. Hvala lijepo na suradnji, ja sam Krešimir Škuljević, lajkate, pretplatite se, istražujte povijest i vidimo sudska vedenja.